Poštovani gledatelji, dobar dan. Na početku smo emisije na dnevnoj bazi. Naš današnji gost je načelnik općine Dubrovačko Primorje, Nikola Knežić. Dobro nam došli. Hvala vam na gostovanju i pozdrav gledateljima Libertas televizije. U ovo doba nekako Sić bi bila glavna vijest za općinu Dubrovačko Primorje. Održavala bi se i bila noć, međutim, korona je sve promijenila. Ono što me zanima, ima li turista? Je li kolovoz bolji od srpnja? Pa je, kolovoz je dosta bolji od srpnja. Kao što ste rekli, sad bi pričali već od Siđu, a pričali bi i od noći Dubrovačkog Primorja, koja je tradicionalno ili nekadašnjom bilo noći sredinom 7. mjeseca, već bi sad bila za koji dan i festa od ljeta, kao tri velike feste koje se događaju slanom u razmaku od mjesec dana, gdje nas posjeti 20.000 ljudi u ta tri događanja. Nažalost, ove godine, kao što vidimo, od Konavala do Orebića, pa možete reći šire, te javna okupljanja zbog korone su na neki način ugašena. Nama je to žao, imali smo odlične ljetne programe, bili smo među prvima, ali evo, tu smo gdje smo i tu ne možemo to promijeniti. Imamo naputke, država se ponaša i cijeli svijet prema ovom bolesti tako kako se ponaša. Mislim da to donosi rezultate, a kad nešto donosi rezultate, onda ne možemo prigovarati da to nije u redu. Znači, rezultati su evidentni, da masovne zaraze nema. I to neko novo normalno, kako ga danas nazivamo, je dovelo do toga da se pokušavamo prilagoditi i turističkoj sezoni i svemu. Mislim da su se privatni smještaj i kampovi jako dobro prilagodili. Evo, mi sad u 8. mjesecu bilježimo preko 50% noćenja u odnosu na prošlu godinu u privatnom smještaju i kampovima. Malo manje su se, ili su se slabije prilagodili hoteli, koji očito pokaziva se da smo kao destinacija koja je ovisna o avioturizmu, da su još više hoteli ovisni od avioturizmu i njihovi tur operatori, tako da nekako su privatnici i kampovi su pokupili gro ovoga autogostiju, dok su hoteli ostali, ajmo reći, prazni, koji ne bilježe možda nego nekih 20-25% popunjenosti zbog toga što smo ipak izolirana destinacija. Koji su gosti najbrojniji, iz kojih tržišta i kakav je profil gosti? Jesu li to gosti koji se ponovno vraćaju? Pa je, mi imamo jednu prednost kao manja sredina. Znači, mi već dugi niz godina podižemo prosječnu boravak gosta u turističkoj destinaciji. Znači, mi smo dosegnuli neki broj od 6 nešto dana da nam svaki gost boravi u prostoru. Znači, skoro tjedan dana nam svaki gost ostaje. Znači, to nisu city breakovi kao što je Dubrovnik na 2 dana, na 3 dana, na dan, na to, nego imamo goste koji kontinuirano dolaze, koji su, ajmo reći, tradicionalno tu. Znači, to je područje svih ovih zemalja u okruženju, od Bosne i Hercegovine, Mađarske, Poljske, Češke, Slovačke, pa sve do Baltika, Njemci, naročito Italijani. Znači, zemlje u okruženju najviše dovode gosta. Imali smo, dok nije bilo korone, i nešto sa istočnog tržišta, i Koreje, i Kine, i dosta i Rusa. Danas je to problem, jer oni su na tim listama da ne mogu dolaziti. Ova zabrana prema Bosni i Hercegovini je također odrezala svoj dio, gdje oni ne mogu doći bez testa na koronu. Iako čujem da su se, što sam rekao, da se privatni smještaj dosta prilagodio, čak su neki naši vlasnici privatnih objekata plaćali svojim starim gostima testove na koronu da bi im oni i ove godine došli. Što se pokazalo isto jednom formulom na način da ipak ti gosti dođu. Evo, ti gosti koji su nam tu sa najbližeg tržišta, znači, ajmo reći da je taj kanton oko Sarajeva je jako bio vezan na našu obalu, njima je tu jako blizu, 3 sata, oni imaju dosta ljudi koji su iz poslovnog i drugog svijeta, koji mogu sebi priuštiti ljetovanje, i njima je slano, i okolica Dubrovačko Primorje je uvijek bila draga destinacija. Manje sredine, manje su okrznute korona krizom, je li to slučaj i u slučaju općine Dubrovačko Primorje? Pa gledajte, ja ne bi to dijelio na manje i na veće sredine, ja bi to više zemljopisno podijelio na jug, središnji Jadran i na sjever. Znači, vidimo da imate u Istri male općine koje imaju 60-70% prijašnjih rezultata, zato što su jednostavno su blizu. Znači, njih Slovenci, Mađari, Austrijanci napune za 3 sata s automobilom. Mi smo ipak daleko. Trebalo je možda razmišljati o nekakvim subvencijama na autoputeve, pa čak i subvencijama na ove korona testove, da na neki način
pokušamo još više privući, jer vi morate znati vrlo jednostavnu matematiku. Znači, gost koji krene iz Njemačke i ako se zaustavi do Zadra, on je, za razliku da iz Zadra produži do nas, izgubio od Zadra do nas i nazad jedan dan godišnjega i još ga je to koštalo goriva i autoputa i još čekanje na dvije neumske granice i tako dalje. Znači, njegov godišnji realno traje dva dana manje i košta ga dva dana više. Tako da jednostavno smo mi, sad trenutno smo nelojalna konkurencija. Sjever i središte Jadrana u odnosu na jug je neka vrsta, amo je nazvan, ne mislim u lošem smislu, mislim u nekom ekonomskom smislu, nelojalna konkurencija, jer mi jednostavno ne možemo te goste dobiti jer smo predaleko. Mi smo ipak predaleko, evo, hvala Bogu, Pelješki most se završava, bit će to nekakva olakšavajuća okolnost, ali još uvijek ćemo mi biti realno daleko za nekakve autogoste, kojih je sve više, jer oni se odlučivaju na putovanje sa automobilima iz razloga što su sami u automobilu, sama obitelj, ne dolaze u kontakt na aerodromima, na terminalima sa drugim gostima. I u ovom situaciji korone im je to, ipak se odluče doći i pokušavaju na taj način smanjiti rizik i očito se odlučivaju za privatne smještaje, nautiku i kampove, jer tamo mogu ponovo boraviti u nekakvim jedinicama gdje su više izolirani nego u nekakvim hotelskim kapacitetima gdje je na doručku 100, 200, 300 ljudi itd. Znači, sad se taj privatni smještaj za kojega smo, ajmo reći, svi nekako govorili da se previše ekspandirao, on će na kraju izgleda izvući ovu turističku sezonu. Osjećaju li se gosti ovdje sigurno? Evo, pogotovo s obzirom na to da ste korona free? Pa da, mi smo korona free općina od početka, oni se osjećaju sigurno. Mi na današnji dan kad pričamo imamo u cijelom županiji desetak zaraženih ljudi, koji evidentiranih slučajeva, od kojih se točno zna gdje se ko zarazio. Od tih 10 ljudi koji su zaraženi u našoj županiji, ni jedan se nije bila transmisija unutar županije, nego ih je 4 došlo iz Bosne i Hercegovine, barem koliko ja preko stožera pratim. 4 ih je došlo iz Bosne i Hercegovine, neki su došli iz Zagreba i radi se od jednom ili dva pomorca. Znači, nama je virus uvezen. Od onog perioda mi smo negdje tamo, mislim da je 23.5. Hrvatska bila na nula zaraženih u tom danu. Od tad na ovamo brojke u našoj županiji su de facto minorne. Ja mislim da izvadi statistiku nekih težih bolesti, da ne nabrajam sad, mislim dosta nam je bolesti, ali nekih težih bolesti, da sigurno na području naše županije imate 10 zaraženih od možda nekih puno težih bolesti nego što je ova. Tako da ipak smo se otvorili za turizam, to uz ove mjere distanciranja socijalnog, uz ipak evo i neorganiziranje tih nekakvih masovnih skupova i svega, izgleda da je to dalo rezultat da gosti mogu onaj osnovni dio turizma dobiti, a to je sunce, more, plaža, uživanje, gastronomija, restoran. Ipak su oni tu malo oštećeni, ali ipak kroz nekakvu nižu cijenu koja je ova godina prisutna, mislim da mogu, s obzirom da nema tih velikih gužvi i svega, da mogu ipak uživati u svom godišnjem odmoru. Mislite li da će se ovi dobri kolološki trendovi nastaviti i u rujnu? Pa ja mislim da da, zato što nama u 9. i 10. mjesecu tradicionalno dolaze, ajmo reći, malo starija populacija koja nije sa djecom jer počinje školska godina, dolaze većinom bračni parovi koji su, ajmo reći, neke zrelije dobi, koji znaju kako uživati u gastronomiji, u kulturnom baštini, u muzejima. Evo, iznimno su nam porasle brojke i u Zavičajnom kući, i u Kneževom dvoru, i u obilasku sakralnih objekata, tako da mislim da će sve više biti onih koji će doći baš uživati bez gužve u kulturnom, prirodnom i gastronomskom ponudi. Mislim da nema razloga da ne očekivamo, evo čujemo najave da će nešto i kruzera možda biti u 9., da će krenuti nekakve i turistički izleti, tako da mislim da se polako vraćamo u neku normalu, što je jako bitno za ljude koji su u turističkom sektoru da shvatimo da je ovo nije izgubljena godina, ona će imati veliki financijski pad. Brojke će biti u padu financijski možda i po 60-70% od lokacije do lokacije, jer to što mi kažemo sad, ne znam, da u 8. mjestu 50% noćenja, to nije 50% financijski, jer cijene su snižene. Znači, veliki će biti financijski udar, ali evo, ja nekako u razgovoru s tim svim koji su turistički djelatnici razgovaram, znači ako smo imali jedno desetak dobrih godina i sad izgubimo nekih 60-70% financijske sezone i dogodine sezona je teško očekivati da će biti kao 19. Znači, dogodine da izgubimo nekih 20-30% te sezone, znači mi ćemo kroz ove dvije sezone jednu kompletnu turističku sezonu izgubiti. Ali to će biti jedna izgubljena sezona u 12 godina zadnjih.
Znači sve ono što smo zadnjih 10-12 godina radili, gdje su se stalno obarali rekordi, mislim da ova regija to može preživiti. Uz naravno neko kreditiranje, uz neke minuse, uz nekakve zaduženja i nešto što ćemo onda kroz naredni period kad se vratimo na taj kolosijek, a ja računam da će to biti 22. puna sezona, da će 21. biti nekih 60-70% ostvarene sezone, da ćemo onda 22. godine imati nekakvu punu sezonu i da će ovo, kad dođe cjepiva i ovo sve, da će se ovo nekako uzeti kao ta jedna crna rupa, jedna izgubljena sezona i da će se onda nastaviti živjeti normalno. Naravno, danas je popularno citirati Churchilla, vidim da svi ovi veliki političari citiraju Churchilla, pa ću ga ja citirati u rečenici koja kaže: nemojmo propustiti ovu krizu. Znači, pred nama je zadaća da kroz ovu i sljedeću sezonu pokušamo neke anomalije koje su se događale godinama, ali kako je sve raslo, onda niko nije htio nekakve anomalije rješava. Ajmo sad riješiti one anomalije koje smo znali da su nam problemi, da tu 22. dočekamo i punu gosta i bez nekakvih anomalija koje nam se vuku još od rata. Ono što smo pričali, i program grada, Respect the City, ajmo posložiti stvari da budemo stvarno top iznenađenje destinacija 22. godine i u avionskom, i u kruzerskom, i u uređenosti, i u transferima, i u izletima. Da na neki način prosijemo ovo, kad sad vidimo što je vrijedilo, što nije, i ovdje će se pokazati u krizi što vrijedi i što ne vrijedi. Ekonomija ima, nažalost, svoje zakonitosti, nismo više u socijalizmu, nego smo u kapitalizmu, da ono što ne vrijedi, kaže, bolje da što prije propadne, da na to mjesto dođe nešto zdravo. Evo, na neki način bi trebalo se baviti rješenjem nekakvih anomalija koje su nam se događale kroz godine, a jednostavno zbog ogromnog tog volumena turizma nismo mogli tome pristupiti. Evo, recimo, ljudi se žale, kaže, radi se u zatonu magistrala. Pa trebala se radi, ima 10 godina. Znači, to je ulaz u Dubrovnik sa zapadne strane, to je bilo nikakva cesta, sad Hrvatske ceste radu veliki zahvat, pa ako je u ovom sezoni treba pretrpiti dva semafora da se to riješi, i ako dočekamo sljedeću sezonu sa novim ulazom u Dubrovnik, mi smo korak naprijed. Jer na taj način ja bi pristupio pogledu na ovo sve skupa što se događa. Gledate zapravo kao na novi početak, novu priliku da bude bolje. Jako puno se radilo za doba ove korone, kako zovemo, kada smo svi bili pod lockdownom. Međutim, u općini Dubrovačko primorje brojni projekti nisu stali. Izostala su svečana otvaranja na koje smo navikli. Međutim, što se sve učinilo? Pa gledajte, mi kontinuirano, znači zadnjih 10-11 godina, ja pričam o periodu od kad sam ja načelnik. Znači ovo prije, mislim da to neko drugi mora, nije uredno pričati o drugim ljudima. Znači, od kad sam ja na čelu te općine sa timom koji tamo radi, mi smo odradili veliki broj, veliki jedan volumen projekata, znači pričamo od nekakvih milijardu kuna u zadnjih 10-11 godina koje su se plasirale na područje općine Dubrovačko primorje, da li kroz infrastrukturu, da li kroz javne investicije, da li kroz privatne investicije. Znači, ono što je obilježilo početak ove godine, kako je došao taj lockdown, onda smo, ajmo reći, bili malo i u medijskom zapečku, u prvom redu je bila korona. Mi smo odradili jedan veliki, krasan projekat, a to je izgradnja vodovodne mreže skupa sa vodospremom od Riđice za naselje Majkovi i okolicu, znači nekih 5,5 km vodovodne mreže sa vodospremom, i pustili smo na cijelom tom prostoru, mislim da još možda neka kuća nije završila svoj priključak, ali sve te kuće smo spojili na vodovodni sustav. Tu smo dobili 100% sredstava iz Europske unije, u konačnici, s obzirom na neke naše troškove u predpristupu tom fondu, nekih 10%, možemo reći da je 90% isfinanciran cijeli projekat europskim novcima. Nismo otvorili projekat jer bio je gotov negdje u 3. i 4. mjesecu, točno u doba krize, pa iz razloga jednog sentimenta i prema stanovnicima da sad mi radimo nekakve, što bi trebalo zapravo raditi, neke bankete, počasti neke ljude i zaslužne za sve to skupa, mi smo već u 3. mjesecu donijeli odluku da nećemo trošiti na manifestacije, na prezentacije itd. Pokušavamo svaku kunu usmjeriti u nešto nužno za ovaj. Također smo odradili, znači, zavičajnu kuću koju smo netom prije, par dana prije korone, smo uspjeli otvoriti. Znači, radi se o Primorskom muzeju etnografskom, gdje imate izloženo sve narodne nošnje, nakite, sve ono što obilježava Dubrovačko primorje. Ima jedna soba posvećena brodogradnji za vrijeme Dubrovačke republike, jer Slano je bila brodograđevna luka u doba povijesti, pa ima izložene makete svih brodova koji su se tad gradili na području Slanske vale, znači na području Dubrovačkog primorja. Tako i uređena je ta jedan salon slanskih pomoraca, gdje ima jedna multimedijalna dvorana koja se koristi za izložbe i za sve prezentacije, predavanja itd. u kulturnom smislu. Znači, to je jedan sadržaj koji je ovako dosta vrijedan, skoro 10 milijuna kuna, tu smo 80% dobili iz Europske unije.
i to je dio velikog projekta na području županije, znači zajedničkog, gdje se zove Putevima prošlosti, gdje se uredio i muzej zlata i srebra u Smokvici i palača Arneri u Korčuli i još niz projekata koji su bili vezani. Evo, mi smo među prvima završili, dobili uporabnu dozvolu, povukli sredstva i sve zatvorili kako i treba putem evropskih fondova. Treći projekat koji je također od početka godine završen, to je izgradnja reciklažnog dvorišta na području poslovne zone Barnići. Znači, napravili smo jedno moderno reciklažno dvorište koji da je na Črnomercu u Zagrebu, ne bi ga se niko posramio. Znači, jedan krasan objekat koji će nam služiti i koji nam već služi jer je otvoren, već građani imaju mogućnost donošenja kako razvrstanih količina otpada, tako i krupnih ovih otpada koje smo nekad prije ostavljali svi uz kontejner od kauča, špahera i svega onoga što se danas zove otpadom. Znači, to je za područje cijele općine, u jednom težištu općine u poslovnoj zoni, svima dostupno srijedom popodne i subotom ujutro za početak, dok se ljudi ne naviknu. Kasnije ćemo povećavati to radno vrijeme, zavisno od toga kako trebaju korisnici. A u sklopu tog projekta smo s jednim podprojektom od još dodatni. Znači, taj projekat je bio nekih oko 4 milijuna kuna, gdje smo isto dobili 85% iz Europske unije. Dodali smo jedan podprojekat otprilike oko milijun kuna, gdje smo nabavili jedno 150 otprilike velikih kanti za razvrstavanje, pa smo uz postojeći desetak zelenih otoka koje imamo na terenu za staklo, papir i plastiku po dijelovima naselja, sad ćemo imati otprilike oko 40 zelenih otoka na prostoru cijele općine. Znači, neće postojati čak ni zaseok. Znači, svako mjesto i još plus ako ima neku izdvojenu cjelinu stambenu će imati i taj zaseok. Znači, na 50 stanovnika u općini će biti jedan zeleni otok sa tim novim specijaliziranim kontejnerima za staklo, papir i plastiku, tako da ne moraju nužno ići ni u reciklažno dvorište. To su te dvije faze koje su napravljene. Treća faza u dogovoru sa Čistoćom, koja će se implementirati u narednom razdoblju, će biti podjela kanti na kućnom pragu, da ljudi i doma imaju kante za razvrstavanje. I onda kad ta treća faza se implementira, mi ćemo ići prema onome, znači, mi smo sad na nekih 40 i nešto posto razvrstavanja, mi računamo ne da ćemo dosegnuti onaj prag od 60% što se od nas očekuje, nego da ćemo čak i to preći. S obzirom da smo davno počeli i da smo puno u to uložili, mislimo da ćemo uspjeti i kroz edukacije koje radimo kontinuirano i u vrtiću i u školama i svugdje. I sad imamo jednu, evo, 22.8. u samom reciklažnom dvorištu, gdje pozivamo ljude da ih tamo educiramo kako to sve skupa napraviti. Mislimo da ćemo ići i prema 70% razvrstavanja u narednim godinama koje su pred nama. Evo, želimo i kroz tu ekološku komponentu dati na važnosti, jer i ona je jako bitna za budući razvoj i turizma i očuvanja bioraznolikosti i svega onoga što nas krasi kao neku turističku destinaciju. Ishođena je i građevinska dozvola za novi hotel. Lokacijska dozvola je ishođena. Trenutno se radi glavni projekat i ishođenje građevinske dozvole. Znači, radi se o jednom butik hotelu koji bi se trebao dogoditi u centru samom Slanoga. Znači, uz hotele Osmine i Admiral dolazi hotel koji bi se trebao zvati Hotel Slano, imati 200 kreveta i biti jedna vrsta difuznog hotela koji će biti centralni hotel sa dva depadansa u šetnici na rivi i jednom rezidencijom, to je dvorac Ohmučević koji je pod zaštitom starina, koji se već godinama obnavlja. Ta četiri objekta skupa će biti Hotel Slano, koji će imati jako puno dodatnih sadržaja. Znači, nije masovan kao što su ova dva u smislu kreveta, imat će samo 200 kreveta, ali će imati od wine bara do podzemne garaže, do frizerskih salona, do pizzerije, imat će gradsku kavarnu, riblji restoran, jedan vrtni restoran, imat će jako puno spa, wellness, sve ono što danas mora imati jedan visokokategornik. Treba bi biti 4 zvjezdice, kategoriziran kao 4, a imati uvjete od 5. Tako je zamišljeno. Evo, mi se nadamo u 12. najkasnije u prvom mjestu da će početi izgradnja, znači prvi iskopi na podzemnom garaži, pa onda dalje. I on bi trebao po nekakvim planovima investitora, znači, radi se o tvrtki Pervanovo, znači našeg poznatog investitora iz Švedske, rodom Hrvata, Darka Pervana, koji već ima jedan objekt, koji dva objekta već ima u Slanome. Znači, trebalo bi negdje u prvom mjestu početi gradnja za sezonu 22. jer neće se moći baš od prvog mjeseca do četvrtog to napraviti. Pa evo, mislim, oni bi trebali reći nešto više o dinamici, jer ipak ja ne znam, ne mogu ulaziti u njihov
takujim, što bi rekli, jer oni imaju svoje tvornice, drva i svega. Kako to sad u ovom koroni, da li je došlo do nekih poremećaja, ja to ne znam, ali za sad stoji dogovor da bi se negdje u prvom mjestu počelo graditi. Znači, treći hotel uz Marinu i mi ćemo biti vjerojatno najmanje mjesto na svijetu koje će imati tri hotela, znači tri hotela, ogromnu luku, Marinu i da ne govorimo o sportskom dvorani i svemu onom, znači bit ćemo jedno mjesto od 500-600 stanovnika koje će imati ogroman broj sadržaja. Ali dobro, to nam je bio cilj, evo idemo prema tome polako. Eto ta 2022. kada će opet sve biti u redu, kao što smo malo čas analizirali i prognozirali. Što se tiče POS-ovih stanova, kakva je tu trenutno situacija? Pa evo, tu smo mi imali, nažalost, jedan birokratski problem, ne samo mi, nego i druge općine. Mislim, to je bila jedna, ja bih rekao, jedna šizofrena situacija u državi gdje je Republika Hrvatska tužila sve općine i gradove nakon one afere na Mljetu s onim Rusima, gdje se nije moglo tvrditi da li je smjela općina prodati to zemljište ili nije. Mi smo osnivanjem općine 1997. godine dobili u sukcesijskom procesu zemljišta na području općine. Planirali smo na njima sadržaje, na jednom od njih smo planirali POS-ove stanove. Međutim, 2008. godine, netom prije nego što sam ja došao za načelnika, država pokreće jednu veliku tužbu gdje nas tuži za sve čestice u vlasništvu općine da se uknjižu na državnu imovinu. A zakon o POS-ovim stanovima kaže da ne možete graditi POS-ove stanove nego isključivo na općinskom zemlji. Međutim, kako je bio taj teret tužbe, nažalost, tek je 2018. i postalo pravomoćno 2019. godine je ta tužba završila i to u korist države. Što ja smatram da je krivo, da mi moramo gospodariti zemljištem u našem okruženju, da li po nekom principu nadzora od strane države, jer nije dobro da mi ne možemo raspolagati zemljištem, tako rekući, u svojom kući. Ali dobro, tako je kako je, takvi su zakoni, ne mogu ja ih promijeniti, mogu procesu i donošenja zakona možemo pisati primjedbe i mi smo tad bili hendikepirani da smo već bili na listi za POS-ove stanove, imali smo 50 i nešto obitelji zainteresirane, bili smo na trećem mjestu u Hrvatskom, ali nikako nismo mogli potpisati taj ugovor. Sad smo ponovo obnovili priču, s obzirom da je to prešlo na državu, mi sad tražimo od države da nam prebaci tu česticu ponovo u naše vlasništvo. To je jedan proces u kojemu dokazivamo i sad već radimo izradu nekakve infrastrukture i nečega. Sad je potpuno drugi proces, ali nadamo se da ćemo, evo, ako ne do kraja ove godine, u toku sljedeće godine, da bi mogli imati zemljište i da bi mogli ponovo pokrenuti tu inicijativu za POS-ove stanove, jer ja smatram da 30 minuta od Dubrovnika će biti jako puno zainteresiranih obitelji, a sa razvojem ovim koji smo pričali, trećeg hotela, Marine, pa izgradnjom određenih sadržaja u poslovnoj zoni koje je u koroni nam se recimo pokazalo da nam je poslovna zona nešto što smo dugo godina molili investitore, hvatali ih, lobirali da dođu. Mi smo u toku korone prodali dva placa u poslovnoj zoni. Jedan je već ishodovao građevinsku dozvolu za proizvodnju namještaja, jedan je trenutno na ishodovanju dozvole za servis i održavanje brodova. Treći plac koji je prodan netom prije toga je jedan logistički centar i sljedeći tjedan otvaramo ponude za izgradnju benzinske pumpe na ulazu u poslovnu zonu. Tako da, evo, ono što sam ja govorio 10 godina, to je što bude bliži Pelješki most, to će više biti interes za našu poslovnu zonu, jer je ona smještena točno u težište cijele županije. Kad ne bude Neum prepreka, kad županija bude prohodna s autom, potpuno ista udaljenost je od poslovne zone u Banićima do Konavala, do Orebića i do Metkovića. Tako da će biti veći interes za neke težište, da tvrtke ostvaru svoj neki profit na tom prostoru gdje im je sve na dohvat ruke. Tako da, evo, to se sad pokaziva ispravnim i nadam se da će biti sve veći i veći interes. Među prvim ste općinama koje su na početku korona krize smanjili plaće i to za 20%. Tako. U kakvom je trenutno stanju financije općine? Korona kriza je napravila veliku rupu u financijama lokalne zajednice. Znači, moramo jasno i glasno reći, ne kao primjedbu vladi, nego više kao jedan, ja bih to više rekao, kao upozorenje. Znači, vlada je donijela mjere da je svaki drugi zaposlenik privatnog sektora dobio potporu u iznosu 4000 kuna plus na to mirovinsko i zdravstveno. Međutim, mora se javno znati da ni jedan zaposlenik javnog sektora, znači zaposlenici u općini, vatrogasci, tete u vrtićima, djelatnici u komunalnim poduzećima, u našoj udruzi za stare i nemoćne, znači u našoj turističkoj zajednici, znači ni jedan djelatnik nije dobio ni jednu kunu subvencije od strane države. Znači, kompletan taj trošak je na našim leđima.
A paralelno s tim, sve te potpore koje su date u privatnom sektoru, na njih nema poreza i prireza koji je naš osnovni prihod, jer je porezni razred podignut u zadnjih nekoliko poreznih reformi na 4000 kuna. Znači, na tu plaću od 4000 kuna nema ni jedna kuna poreza i prireza koji je osnovni prihod lokalne zajednice, od čega mi onda financiramo sve ostalo. Znači, mi smo s jedne strane zbog korone i ne zapošljavanja ljudi izgubili prihod, zbog državnih subvencija smo ponovo izgubili prihod, a s druge strane nismo dobili ništa. Znači, mi razumijemo da država ne može sve pomoći i da mi moramo dobar dio krize nositi na svojim leđima. Mi to nećemo moći bez određenog zaduženja. Dio ćemo nadomiriti ovo što smo rekli, prodajom nekakvih parcela, nekakvim doprinosima, izgradnje nekakvih objekata. Mi se sad tu grčevito borimo, evo ja sam cijeli ovaj tjedan s advokatima, slažem ugovore, pripremamo vijeće za tu dozvolu za hotel, za te poslovne zone, da nešto tu uberemo. Međutim, situacija je takva da ćemo mi realno imati pad na osnovi poreza i prireza na tom stavci, koja nam je najveća stavka, imat ćemo 50%. 50% pad u nijednom poslovanju na svijetu, nijedne tvrtke, nijedne ustanove, nečega, vi ne možete začepiti tu rupu bez određene vrste zaduženja. E sad, mi imamo problem u zakonu o zaduženju lokalnih zajednica, gdje država ne dozvoljava lokalnim zajednicama da se za osnovna sredstva zaduživaju. E sad, imate tu kontradikciju, imate ogroman pad, svi znamo da je kriza, korona, sve, a mi zakonski ne možemo. Znači, mi smo, recimo, evo konkretno, među prvima raspisali natječaj, dobili vrhunsku ponudu od poslovne banke za zaduženje po boljim uvjetima nego što se država zaduživa. Znači, toliko imaju povjerenje u nas financijsko, međutim, još uvijek nemamo odobrenje od Ministarstva financija da dobijemo taj kredit gdje bi imali godinu i nešto grace perioda i onda uz neku kamatu od 1,75% na 5 godina to vraćali. Jer ono što ja pričam, znači kad pričamo o turizmu, da ćemo izgubiti 70% jednu godinu, drugu godinu 30%, da ćemo u dvije godine izgubiti jednu sezonu. To znači da ćemo mi u dvije godine izgubiti jedan proračun. A mi smo zakonski prinuđeni da ne možemo iz godine u godinu prenositi sredstva. Znači ja sa 31.12. moram potrošiti prošli proračun i početi novi. E sad, s jedne strane ne dozvoljavate da držimo rezervu, s druge strane ne dozvoljavate da se zadužujemo, a imamo ogroman pad. Kako ćete to premostiti? A onda kažete, mi molimo da niko ne otpušta radnike. E sad, znači, jednostavno je formula, znači mi moramo nekakvim kreditnim zaduženjem to premostiti. Mi za sad se snalazimo sa minusom po tekućem računu kojega imamo odobrenoga, što je zakonski dozvoljeno, ali dugoročno nam je to najneisplativija varijanta. Znači, mi bi mogli i s tim prebroditi, ali onda ćemo davati novce bankama i financijskim institucijama. A to naravno nije cilj ni države, ni lokalnih zajednica. Znači, morat će se neki program napraviti ili da država uzme. Znači, jedna stvar koju ja predlažem i putem udruge općina i gradova i putem nekakvih kolegija načelnika, pa i preko stranačkih tijela. Ono što je ovaj mehanizam EU Next Generation, koji je donio 9 milijardi eura Hrvatskom, po istom tom modelu gdje su se sve europske članice zadužile po top kreditnom rejtingu i onda raspodijelile novac i onim državama koje nemaju top kreditni rejting, pa smo mi se, ajmo reći, ogrebali taj kreditni rejting od Europe, pa ćemo imati jeftini novac. Po istom principu bi se trebala država jednom obveznicom zadužiti i podijeliti novac svim lokalnim jedinicama, ali u vidu kredita. Znači, da nama Ministarstvo financija prebaci neki novac kojega će državnom obveznicom dobiti za 1%, onaj zaduženja, a nama ga prebaciti uz nekih godinu dvije odgode, pa da ga onda mi vraćamo recimo po 2%. Pa da državi vratimo i više nego što su nam dali, ali da premostimo taj jaz nekakvim državnim jamstvom ili državnim kreditom. To će se sigurno razmatrati u budućnosti, jer ono što ja cijelo vrijeme tvrdim, manji će lakše preživjeti krizu nego veliki. Znači, ako meni fali do godine, do 1.4. do nove sezone 5 miliona, gradu fali 100 miliona. E sad, kako će grad 100 miliona kad se po istom zakonu zaduživamo? Znači, grad se zaduživa po istom zakonu, grad Zagrebu, znači fali milijardu. E sad, kako će se grad Zagreb zadužiti za milijardu ako zakon po zakonu ne može? Ako može grad Zagreb, može i Dubrovačko primorje. E sad, ali mi 5 miliona ćemo nadomiriti s dva zemljišta. Znači, kako ono kažu, nije bogat ko puno ima, nego ko malo treba. Znači, nama ne treba puno i mi nismo nikad prekomjerno zapošljavali, mi nikad nismo se širili više. Koliko nego je zaposlenih? Pa ja imam konkretno u općinskom uredu 5 ljudi.
Znači, nama radi 5 ljudi u općinskom uredu i ja sam 6. dužnosnik i ja imam, recimo, nekakvih 15 ljudi u 2 komunalna poduzeća. Jedno koje se bavi vodoopskrbom i odvodnjom i drugo koje se bavi svim onim ostalim komunalnim djelatnostima, održavanja ulica. Mi čak sami održavamo evo, i javnu rasvjetu. Mi imamo svoje bagere, kamione. Znači, mi funkcioniramo, čak moja komunalna poduzeća funkcioniraju dijelom i na tržištu. Znači, oni, osim što obavljaju za općinu sve one poslove koji moraju, oni odrade jedan dio na privatnom tržištu kad treba nekome nešto dokopati, napraviti, odraditi, jave se na neki javni natječaj, odradu neki posao i tako dalje. Ja sam došao u ovaj posao iz privatnog sektora, dugo godina sam radio u privatnom sektoru i prenio sam na moje suradnike taj jedan afirmativni dio gdje svaku kunu prije nego što je potrošite morate dobro razmisliti jeste li je mogli negdje drugo bolje oploditi. Naravno da općinu ne možete voditi kao tvrtku, imate i tu socijalnu komponentu, imate i socijalne slučajeve. Znači, ne možete, vi bi u firmi odrezali i rekli to mi ne treba, ne mogu ja odrezati ljude koji su socijalni slučajevi. Znači, morate imati tu jednu socijalnu osjetljivost da tim ugroženim skupinama pomognete, a s druge strane da ovim koji nisu ugrožene skupine, nego su ti kotači zamašnjaci, da im pomognete da što više ostvaru da bi mogli imati što bolji socijalni program. Evo, to je nekakav taj balans koji treba postići u lokalnoj zajednici i mislim da ga mi dobro radimo. Ne govorim da ga radimo ni vrlo dobro, ni odlično, mislim da ga radimo dobro. Imamo i za sebe određene rezultate, imamo i sad u tijeku 3-4 veća gradilišta, uspjeli smo financijski zatvoriti projekte i sad nam ostaje ovo da zatvorimo taj nekakav hladni pogon, da ga financijski dovedemo do kraja. Znači, nećemo ići u otpuštanja, radije ćemo ići u daljnja snižavanja. Iako smo i ova snižavanja koja smo radili, radili smo ga na cenzus. Znači, svi oni koji su imali, kojima bi ovim skidanjem išlo ispod 4000 kuna, njima se zaustavilo na 4000 kuna. Zato što ja smatram da nije normalno da neko svaki dan mete ulicu, a da primi manju plaću nego onaj što leži, a država mu daje 4000 kuna, zato što je tamo zbog korone ne može raditi. Znači, to je nešto što smo izbalansirali, znači imamo tu jednu socijalnu osjetljivost prema ljudima, a ićemo ako treba i dalje s nekakvim minimalnim rezanjima i održavat ćemo broj ljudi jer stvorili smo određene kolektive koji su jako dobri. Znači, ljudi su radnici, dobro rade i izvršavaju svoje zadatke i ako se sad počne osipati ta nekakva kvalitetna radna snaga koju danas ipak i bez obzira na koronu jako teško naći, ako imate specijaliziranog čovjeka za javnu rasvjetu, za kanalizaciju, za pumpe, za, znači, sofisticirane ljude, oni ne smiju otići. Jer ako njih izgubimo, onda taj sustav neće funkcionirati. Dakle, radna mjesta su sigurna? Pa radna mjesta su sigurna jer, govorim, ja sam spreman raditi besplatno, a da oni ne ostanu bez posla. Znači, ne, ja ću past na glavu, oni to znaju. Znači, oni znaju da ću ja past na glavu, a da će se, da li će ona biti umanjena, da li će, svima će biti teže. Ali mi ćemo to preživjeti. Puno lakše nego veći sustav, evo. Na samom kraju emisije samo ćemo nakratko prokomentirati. Vi ste površinom najveća općina u Republici Hrvatskoj. Jedna od najvećih općina. Često puta se spominje reforma državne uprave. U posljednje vrijeme govori se i da bi se mogle ukidati općine. Što vi kažete na to? Pa ja mislim da to se na nas ne odnosi. Ja ću vam to reći. Ja po svim parametrima, znači nekakva formula nekakva kako bi trebalo gledati na lokalne zajednice, pazite, manje više, 90%, ako ne i 95% općina u Republici Hrvatskoj su opravdali svoja očekivanja. Znači, ja vam tvrdim odgovorno da općina Trpanj, općina Janjina, Pojezerje, Zažablje, koje spadaju u red manjih općina u našoj županiji, da nisu formirale svoje općine, danas bi tamo bio bezdan. Znači, one su se sa malim brojem ljudi trudile, dobile europska sredstva, dobile nacionalna sredstva, izgradila ceste, vodovode i tako dalje. Vi možete na svakom koraku u županiji vidjeti kako je ta neka lokalna zajednica nešto u svom kraju stvorila. Dok su bili nekakve mjesne zajednice prije rata pod nekim većim općinama, tamo su konstantno je grafikon išao prema dole. Ljudi su odlazili, prostor je propadao i postajalo jedno beznađe. Znači, ja sam nesiguran, nego mogu dokazati brojnim parametrima. Znači, pričali smo samo u zadnjih 10 godina na području općine Dubrovačko primorje 1 milijardu kuna investicija. Ja pitam bilo koga u Hrvatskom, je li neko misli da smo mi bili dio, recimo, grada Dubrovnika da bi se to dogodilo? Ne da se ne bi dogodilo, nego ne bi se dogodio ni dio toga. Jer jednostavno povećavanjem već velikih nukleusa, gradova, stvara se samo jedna
ne namjerna nebriga o periferiji, nego jednostavno je toliko je problema u centru da voditelji velikih tih gradova, Splita, Zagreba i tako dalje, oni jednostavno ne mogu se baviti podsusedom, tamo nekakvom Žrnovnicom ili nečim, jer imaju toliko neriješenih problema u centru da im to na periferiji ostane zanemareno. E sad, kad na tim periferijama imate nekakve jedinice koje prvo financijski nisu zahtjevne, znači mjesna zajednica Slano, postojala je mjesna zajednica Slano, mjesna zajednica Majko i mjesna zajednica Topolo. Znači tri mjesne zajednice na prostoru današnje općine. Samo mjesna zajednica Slano imala tri zaposlena više nego danas općina. Znači pričamo o nečemu što je bespredmetno. Evo recimo podatak. Kad ja pitam protupitanje, te ljude koji to pitaju, koliko općina ima jedna Švicarska koja je površinom ko Hrvatska i otprilike ima 5,5 milijuna stanovnika. Ja ću vam reći podatak kojega vjerojatno 90% ljudi ne zna. 2450 općina. Jedna Slovačka ima 5000 općina. Jedna Češka ima 4000 općina. Prema tome, općine nisu problem ako ispunjaju ono što im je zadano zakonom. Znači, treba pogledat da li su oni opravdali ono što im je zakon dao. Znači, ona formulacija u programu HDZ-a za ova naredna 4 perioda jasno kaže da će se smanji broj lokalnih dužnosnika, što će se vjerojatno dogoditi već sad pred izbore. To nas osobno ne kači nimalo, jer to će se nama ukinuti, će se meni zamjenik koji mi je od prvog dana bio volonter, već 11 godina. Znači, 11 godina čovjek radi besplatno. Znači, ne prima za to naknadu. Znači, to financijski neće općini ni pomoć, ni odmoć. Jedino što ću ja izgubiti dobrog suradnika, pa ću ga morat, evo, zamoliti da mi bude nekakva ispomoć i koji do sad besplatno. Što će se smanjiti nekakav broj vijećnika, i to nam ništa neće posebno znači. Hoće li našem općinskom vijeću sjedati 11 ili 9 ljudi, to možemo razgovarati, je li to bolje ili nije. Mi onako dajemo naknadu po odrađenom vijeću. Znači, nema mjesečne apanaže. Znači, i to nam financijski ništa neće značiti. A govorim, s druge strane, treba dobro razmisliti da li ćemo potpuno te ruralne krajeve ugasiti kad tamo negdje ukinemo nekakvu jedinicu i spojimo ju nekakav veliki konglomerat koji o tome jednostavno nema kad briniti. Evo, to je jako, ja bi tu bio jako oprezan, a govorim, s obzirom da ja smatram da općina Dubrovačko primorje spada među prvih 50% općina u Hrvatskom po svim financijskim i drugim pokazateljima, mislim da se od nama neće ni razgovarati po pitanju ukidanja. Puno vam hvala što ste danas bili gost naše emisije. Hvala i vama. Evo, radujem se i sljedeći put kad me pozovete. Poštovani gledatelji, bio je ovo Nikola Knežić, načelnik općine Dubrovačko primorje. Ostanite i dalje uz naš program. Lijep pozdrav!